Prvi dan mog boravka u Afganistanu sam proveo u Kabulu, gdje sam posjetio samo nekoliko destinacija: Karga jezero, starog fotografa i Zijarete Saki. Ostale kabulske destinacije ću posjetiti zadnji dan mog boravka u Afganistanu. A do tada, dobrodošli u drugi video mog boravka gdje planiram posjetiti Bamjan i poznate Bude. Ostanite sa mnom na ovom putovanju. Dobro jutro iz Kabula, trenutno je 7 sati, čekam doručak i da idem se spakovati da krenemo dalje put Bamjana. Ovako to izgleda iz sobe. Cijelu noć su ljudi bili u pokretu, auta, biciklisti. A ovo ovdje, ako vidite, je bilo nešto vojno, mislim američko, vjerovatno, jer je tu ova žica, ograda i žica, klasično za Amerikance. I sve tamo, ne znam koliko se vidi. Idem sad da doručkujem, sad ćemo vidjeti šta nude, pa ćemo snimiti. Evo ovako izgleda restoran koji je na 5. spratu. Za doručak nema nešto posebno. U stvari nema ništa. Imaju u ponudi toplu vodu, kafu, čaj. Imaju kuhana jaja. Tu je salata, med i hljeb afganistanski, kao što vidite. Puno hljeba. To je to. Ovo je što se tiče doručka. Kuhana jaja, hljeb, čaj, kafa je moja, što sam ponio, ali tu je i pašteta. Sad ćemo jest paštetu s najboljim hljebom. Vidimo se kasnije. Evo samo brzo da vam pokažem sobu koju sam imao u Kabulu. Tako da vidite kako to sve izgleda, tako da ću svaki smještaj snimiti pa da možete samo vidjeti.
Ovaj hotel je, možemo reći, blindiran iz razloga što se nalazi u centru Kabula i što je postojala mogućnost od napada u vrijeme dok talibani nisu bili na vlasti. Tako da možete vidjeti koliko su ova vrata debela, a isto tako napolju ćemo vidjeti koliko je to sve napravljeno čvrsto. Tako da, vidite ovdje da je hotel, ali ovo je ulaz bio baš iz tog razloga radi te neke sigurnosti. To je to. Ovo je hotel gdje sam bio smješten. Nalazi se u centru Kabula. Hotel Central. Ako vam u Kabulu pukne guma, ovdje možete na sred ulice pronaći vulkanizera koji će to napraviti. Pun je grad ovakvih radnji, tako reći, koji popravljaju gume, sve rade na licu mjesta. Vrlo zanimljivo, baš dosta ih ima po Kabulu na svakom ćošku. Započeo sam svoje 3 sata dugo putovanje prema Bamijanu, koji se nalazi 180 km zapadno od Kabula. Bamijan je bio važan kulturni trgovinski centar na putu koji je povezivao Kinu na trgovinskim rutama na Bliskom istoku. Grad je bio naseljen još u antičkim vremenima, a postao je posebno poznat zbog svojih monumentalnih stijenskih statua Buda izgrađenih u 6. i 7. stoljeću. Na ovom putovanju nagrađen sam ne samo spektakularnim planinskim krajolicima, već i dubokim uvidom u život i svakodnevnu stvarnost ljudi koji žive duž ovog puta. Sela koja se protežu duž puta nisu obilježena luksuzom ili modernitetom, već jednostavnošću i skromnošću koji karakterizira život u ruralnim područjima Afganistana. Sela koja se protežu duž ovog puta nisu baš razvijena i sređena kako bismo možda to očekivali. Umjesto toga vidimo lokalne trgovine koje pružaju osnovne potrepštine stanovnicima ovih zajednica. Ove trgovine su srce sela, mjesta gdje se ljudi okupljaju kako bi razmijenili vijesti, kupili potrepštine ili ponekad jednostavno razgovarali. No, ono što posebno privlači pažnju je nedostatak škola u ovim selima. Umjesto toga, vidimo djecu kako idu u školu pješke ili na magarcu. Ova slika, iako možda iznenađujuća za neke, odražava stvarnost mnogih ruralnih područja u Afganistanu. Nedostatak obrazovnih resursa i infrastrukture predstavlja izazov za ove zajednice, ali istovremeno pokazuje izuzetnu predanost roditelja i djece prema obrazovanju. Kroz objektiv kamere možete promatrati ove scene s poštovanjem i suosjećanjem.
Dok se vozim kroz ova sela, osjećam se privilegovano što imam priliku svjedočiti svakodnevnom životu ovih ljudi. Njihova izdržljivost, snaga duha i jednostavnost života podsjećaju nas na važnost suosjećanja i solidarnosti u svijetu koji često zaboravlja na one koji žive izvan gradskih središta. Trenutno smo na pola puta do Bamjana. Kao što ćete i vidjeti u videu, prolazimo kroz lokalna sela koja i nisu baš tako razvijena, porušena su. Vidi se da se pokušava malo graditi, ali da sve to teško i sporo ide. Tako da javim se kad dođem do Bamjana. Imamo još nekih sigurno sat i pol vremena do tamo da se vozimo, pa se onda vidimo. Približavajući se Bamjanu, vozim se na visini preko 3000 metara nadmorske visine. Kao što možete vidjeti, ovaj dio puta je prekriven snijegom. Dosta je hladnije nego u Kabulu prethodnog dana. Veličina Bamjana može se uporediti sa nekim manjim gradovima u Bosni i Hercegovini, poput Travnika. Iako možda ne posjeduje tu istu urbanu infrastrukturu ili gustu populaciju, Bamjan se ističe svojom historijskom važnošću, kulturnim nasljeđem i prirodnim ljepotama koje ga čine jedinstvenim mjestom na svijetu. Populacija Bamjana je raznovrsna, sastavljena od različitih etničkih grupa, uključujući Hazare, Tadžike, Paštune i druge. Ova raznolikost doprinosi kulturnom bogatstvu i raznovrsnosti regije, čineći je životopisnim mjestom za istraživanje i upoznavanje. Za historiju Bamjana važno je napomenuti da je ovaj region bio dom različitih civilizacija i naroda koji su ostavili dubok pečat na njegovu historiju i identitet. Historija Bamjana seže duboko u prošlost, oblikujući njegovu karakterističnu arhitekturu, vjerske spomenike i kulturnu raznolikost. Od drevnih vremena Bamjan je bio važan centar trgovine i kulturnih razmjena duž puta svile, što je doprinijelo njegovoj raznovrsnosti i bogatstvu. U prošlosti Bamjan je bio pod vlašću različitih vladara i imperija, uključujući Perzijance, Grke, Hunce, Mongole i druge. Svaki od ovih vladara je ostavio svoj pečat novom regionu kroz arhitektonske spomenike, trgovačke rute i kulturne uticaje. Kada govorimo o vjeri, Bamjan je bio važan vjerski centar tokom historije, uključujući ključnu ulogu u širenju budizma u centralnoj Aziji. Bude iz Bamjana, impozantne stijenske statue, bile su simbol ovog vjerskog nasljeđa i privlačile su hodočasnike i posjetioce iz različitih dijelova svijeta. Danas u Bamjanu je dominantan islam. Posebno šiitski islam je dominantan u odnosu na sunitski. Hazari su najmnogobrojniji šiitski muslimani u Bamjanu. Ne smijemo zaboraviti da je Bamjan dom raznovrsne kulturne baštine koja kombinuje uticaje različitih naroda i kultura koji su kroz historiju naseljavali ovu regiju. Tradicionalni zanati poput keramike, tkanja i izrade tepiha igraju važnu ulogu u lokalnoj ekonomiji i kulturnom identitetu. Festivali i manifestacije slave bogatstvo lokalne kulture, umjetnosti i tradicije, privlačeći posjetioce iz cijelog svijeta. Ako mislite da je vaš posao težak i ako ste nezadovoljni svojim poslom, pogledajte samo ovaj snijeg i ovu djecu koja ga čiste bez ikakve plate i naknade. Jedina plata koju zarade je ona koju dobiju kao bakšiš od vozača koji prođu ovom rutom kao znak zahvalnosti, ali na njihovu nesreću ne daje svaki vozač bakšiš. Konačno, približavamo se Bamjanu i hvala Bogu riješili smo se snijega na neko vrijeme. Pred sam ulazak u grad naišli smo na kontrolni punkt
gdje su nas po prvi put zaustavili radi evidencije naše posjete. Možda vam nisam rekao, ali prilikom posjete bilo koje atrakcije svaki turista se mora prijaviti i platiti taksu za svoju posjetu u gradu u kojem se nalazi. Došli smo posle 3,5 sata vožnje do Bamijana. Tako da ćemo danas posjetiti Bamijan, Bude. Ovo je ulaz u Bamijan. Ovdje, kao što vidite, su znakovi Buda, što je po čem je Bamijan i poznat. Ovo je ta kapija ulaza u grad. Stigli smo u Bamijan. Sad ćemo da jedemo, pa posle tog idemo da posjetimo Bude. Našli smo jedan restoran u gradu za koji kažu da je vrlo popularan i dobar, tako da vidimo šta nude. Ovdje je grill. Bamijan se ne čini veliko mjesto, ali je poznato po tim budama. Idemo sad dole prema restoranu. Ovdje imate peć gdje griju vodu i stavljaju gore čaj, daju je kruć. Možete birati da sjedite ovako na ovim, kako bi ih nazvao, ne znam ni sam. A možete birati da sjedite ovako u nekoj intimnijoj atmosferi. To je vjerovatno napravljeno zbog žena i porodica koji dolaze. How you call this? Čaparkat. Nije krevet, ali eto, rećemo da je taj njihov čaparkat, pa vi prevedite se kako hoćete. Poslije ručka krenuli smo, kao što sam rekao, da registruju moj dolazak u Bamijan i da plate taksu u kancelariji za kulturu i turizam. Poslije toga krećemo sa obilaskom atrakcija. Usput, dok putujem prema toj kancelariji, pogled mi leti prema ogradi gdje sam ustanovio da je to bila američka baza Bamijan, od koje je samo ostala žica koja je dijeli od ostatka Bamijana. To je sada aerodrom koji nije u funkciji i koji se koristi vrlo rijetko. Ovdje dolaskom u Bamijan moram me prijaviti u kancelariji za kulturu i ne znam već kako se zove. A kada je vodič otišao da me prijavi, trebale su 2 slike, nemam slika kod sebe i našli smo ovdje pored puta ljude koji rade sve administrativne poslove, jer je u ovoj blizini još nekih kancelarija koje su potrebne Afganistancima, koriste, tako da su oni sve to napravili ovdje pored puta, tako zarađuju. Sad ću vam pokazati. On radi neku papirologiju, Rais. Ovo je ovdje drugi šef sa kamerom i printerom, za koji mu treba struja koju dobiva preko solarnog panela. Dvadesetak minuta hoda od Bamijana nalaze se ostaci posljednje borbe gorida Bamijana protiv mongolskih hordi. Ono što vidite na vrhu brda je Golgola grad, ili poznatiji kao grad Vriska, koji je jedan od nekoliko njih koji su se nalazili u Bamijanu
i koji još uvijek prkose vremenu. U svoje vrijeme Golgola grad je navodno bio najbolje branjeni grad od svih bamijanskih kraljevskih tvrđava. U proljeće 1221. godine mongolska horda predvođena Džingis Kanom spustila se na Bamijan preko doline Šikari nakon što je prešla Amudariju i uspješno uništila Balk. Džingis Kan je poslao svog unuka Mutukana, koji je tada imao 15 godina, da opljačka Bamijan. Na nesreću po Džingis Kana, Mutukan će dočekati svoju ranu smrt kada je ušao u dolinu Bamijan. Strijela ispaljena unutar opkoljenih zidova tvrđave odnijela je Mutukanov život. Vijest je stigla do Džingis Kana, koji je razbiješnjen spustio se u Bamijan, naredivši svojim ljudima da ubiju sve u Bamijanu, muškarce, žene, djecu pa čak i stoku. Džingis Kan i mongolska horda, kako bi osvijetlili smrt njegovog unuka, opljačkali su cijeli Bamijan, osim neprobojne Golgola tvrđave. Mongoli su okruživali tvrđavu nekoliko mjeseci i bezuspješno pokušavali osvojiti je svaki dan. Čovjek koji je vladao Goridima 1221. godine bio je Džalal al-Din Makburni, koji je vladao iz svog glavnog grada Gora. Džalal al-Din se držao snažno pod Džingis Kanovom opsadom, ali nije računao na izdaju svoje kćerke. Prije ovih nemilih događaja, Džalal al-Din se oženio drugi put princezom iz Gaznija, što je naljutilo njegovu kćerku koja je živjela na kratkoj udaljenosti u dolini Kuala Edoktar. Ona je u bijesu izdala svog oca i otkrila Džingis Kanu tajni ulaz u zamak. Ona je ispalila strijelu u Džingis Kana sa ispisanom porukom i očekujući da će biti nagrađena kroz vlastitu zaruku za mongolskog vladara. Pismo je imalo dva zahtjeva: da obeća da neće uništiti tvrđavu i da će ju ženiti, a zauzvrat će mu pokazati tajni ulaz u grad. Džingis Kan se složio s tim, dobio je informaciju da može ući kroz kanal za dovod vode, te su njegove horde zaustavile vodu i uspješno ušle u Golgola grad. Mongoli su zauzeli tvrđavu i pobili sve unutra. Krici žrtava na samrti mogli su se čuti cijelom dolinom Bamijan. Isti ti krici dali su tvrđavi moderno ime, grad Vriska. Na kraju, kao što možete pretpostaviti, Džingis Kan nije vjerovao Džalal al-Dinovoj kćerci. Nakon što je Golgola grad zauzet, otišao je do nje i rekao joj: izdala si vlastitog oca, kako ti mogu vjerovati da nećeš izdati mene? Naredio je svojim ljudima da je ubiju, ali ipak održao je riječ i nije uništio Golgola grad. Nakon obilaska Golgola grada uputio sam se prema ostacima poznatih bamijanskih Buda, koji mi izgledaju prekrasno dok ih gledam sa ove tvrđave. Ovi spomenici Budama uz Bamijanu predstavljaju najznačajnije kulturološko nasljeđe Afganistana koje je imalo kroz vijekove. Ovi spomenici su napravljeni u periodu između 3. i 5. vijeka i bili su značajni u to vrijeme za budiste koji su prolazili na putem svile koji je išao od Kine do Sredozemlja. Ova statua je ženski kip Bude, visoka je 38 metara i zvala se Šamuma. Od nje su, nažalost, ostale samo noge, odnosno stopala ili šta već. Srušena je 2001. godine od strane Talibana, koji su tada smatrali Bude uvredljivim i koji su se kosili sa njihovim uvjerenjima i vjerovanjima. Ovdje vidite rupe koje su pokušavane
pokušavane biti probijene, da se može staviti dinamit, jer je ovo srušeno sa nekoliko stotina kilograma eksploziva i iz nekoliko puta je srušeno, nisu mogli odjednom da sruše. I kao što se vidi tu, te rupe, vidi se i ovo gore, ne znam koliko se vidi, gdje su bušene da bi se mogu ubaciti eksploziv i da bi se to srušilo. Iako su oba spomenika bila pod zaštitom UNESCO-a, talibani u to vrijeme to nisu puno davali tome značaja, srušili su. Bilo je planova da se pod zaštitom ponovo UNESCO-a i pod financijskim pokroviteljstvom, hajmo reći, ponovo podignu te statue Bude, ali nisu imali ni jednu adekvatnu sliku pomoću koje bi mogli da naprave te Bude, odnosno lice Buda. Tako da od toga se odustalo. Nažalost, talibani su ponovo došli na vlast. Od toga nema ništa opet. Možemo samo ovako gledati ovo, diviti se arhitekturi, diviti se ovim pećinama koje su isto napravljene kad i Bude, koje rušenjem ovih Buda srušena jedna era, srušena jedna kultura, baština, bogato nasljeđe, oskrnavljeno je sve ono što je neko vijekovima pravio i čuvao od šake ljudi koji su, tako reći, našli se da kažu da ovo smeta muslimanima, da smeta njihovoj religiji i vjerovanjima. Tako da ostalo samo ovo od ove ženske Bude. Vidimo te pećine koje su od ženske do muške napravljene. Ima dosta ulaza, ali nisam siguran da li su međusobno povezani. Ovo ispod dole su svi ti dijelovi Buda ili možda čak ove ženske Bude ostavljeni, ali od rekonstrukcije nema u neko dogledno vrijeme ništa. Par stotina metara nas dijeli od velike muške Bude koja je visoka 53 metra. Također srušena zajedno 2001. godine kao i ova ženska Buda. Ostalo je samo ovo da podsjetimo, da vidimo, da se divimo nečijem stvaralaštvu, umijeću. To bi bilo to što se tiče Buda. Ne možemo ući gore unutar ovih pećina jer piše da postoji opasnost od obrušavanja. Sad gdje, kako, ne znam, nisu nam htjeli reći, ali ovo su ti dijelovi koji su ostali nakon rušenja, nažalost. Ovo su sve te pećine koje možete vidjeti. Ovo malo što vidite, to je dijete Buda. Ima tu i dole pored ženske Bude nalazi se još jedna i ona je također, i obje su zapravo srušene. Sve što je bilo vezano za budizam, talibani su srušili jer se kosilo sa njihovim, i dan danas se kosi sa njihovim uvjerenjima. Nažalost, što je bilo vrijedno ovdje i što je imalo neku sentimentalnu vrijednost, srušeno je. Samo su ostale stvari udubljenja, i zna se da su nekad bile. Nažalost, nema nekih neadekvatnih slika pomoću kojih bi se to moglo rekonstruisati. Evo,
Ono dole ako vidite je velika muška buda. Tako imamo još nekoliko stotina metara do nje. Mislim da ima preko kilometra udaljenosti između dvije velike bude, odnosno muške i ženske, ali nebitno. Koliko možete vidjeti gore vrata, evo ih tu. To su vrata i prozori, jer su ljudi ovdje za vrijeme prijašnje vladavine Talibana živjeli u ovim pećinama. Dolaskom američke invazije također su živjeli tu. Zadnje možda 3 godine Talibani su zabranili da se ovdje živi, sve dotad su ljudi živjeli, što se može i vidjeti. Crnilo od dima na ulazima ovih pećina, ne znam koliko se vidi ovako kamerom, na kameri, ali ovako okom se može vidjeti da su se grijali najvjerovatnije tako i ostalo je crno sve od dima. Tako da evo nas tu pored Salsol, muška buda s 53 metra visoka, koja je, kao što sam rekao, srušena. Ostalo je samo ovo udubljenje da se zna da je nekad bilo tu nešto, da je bilo nešto vrijedno i značajno za ovu državu. I ostalo je samo udubljenje kao sramota onih koji su ovo srušili. Kao što vidite, veoma je visoka. Ovo sve izgleda impresivno. Možete li zamisliti kako bi to izgledalo da postoje bude i dalje tu. Kao što vidite tamo također stoje komadi srušene bude. To je to, ovo je trenutno zatvoreno iz nekog razloga. Vodič mi kaže da o rekonstrukciji nema priče, najviše što ne znaju izgled lica buda i druga možda i važnija stvar što su ponovo Talibani na vlasti. Dok su bili svrgnuti i bilo je nekih indicija da bi se to možda ponovo izgradilo, ali sad ovako ništa. Nalazim se u centru Bamijana. Ovo je ta glavna ulica. Vidite, tamo pravo su bude. Idem malo sad da vidim šta ljudi prodaju, kako žive i tako. Ako nekom trebaju kokoši, tu su. Ovo su, tamo su sve male trgovine, ajmo reći skromno opremljene. Ovo je mesnica, skoro je zakuo kozu, jarek, to je tu. Ovo je trgovina Tepisona. Tamo kao što vidite je pekara.
gdje pravi hljebove. Tamo je mala trgovina, apoteka, tako da imaju sve što kojim mislim, sve imaju normalne trgovine, samo daleko manja ponuda. Voće, povrće imaju dosta, to sam vidio i pored puta i sve, ali su manje ponude nego kod nas i ostali robe. Selam. Selam. What he selling? He's selling some his tool or something. Like ring. What? Nothing. Let's go. Normalno. Sve moguće što imaju prodaju. Od odjeće, obuće, piće, imaju neko svoje, to je ova super kola. Is that Afgan kola? Yeah. To je njihovo piće i oni imaju svoju kolu. Zanimljivo, na ovim marketima možete svašta vidjeti, evo, ko što sam malo čas snimio mesnicu. Kako tu i kolje, i sječe, i prodaje, sve tu radi na jednom mjestu. I sa druge strane su isto tako radnje. Prodaju sve. Zadnji dan ću također ovako snimiti tržnicu. U Kabulu je još zanimljivije, još nekako je užurbaniji život nego ovdje. Sve živo se prodaje, da vidite koja je tu zbrka. Ali kad budemo u Kabulu. Dosta voze motore. Ima i auta, ali baš dosta motora ima. Ovo je voće, povrće i voće. Imamo tamo radnju. Evo imamo tu mesnicu, isto se sve prodaje. Ovo tu. Skoro sam stigao u hotel ovdje u Bamijanu. Moram reći da sam prilično iznenađen hotelom, kako je sređen, kako je sve uredno. Odmah na ulazu gore, skroz na ulazu je čuvar sa oružjem koji pušta samo na rezervacije. Hotel se zove Bamiyan Royal Hotel. Da vidite kako izgleda moja soba, hotel. Hotel je skroz lijepo sređen. Što je me baš iznenadilo. Jer znak hotela je Buda. I to ženska Buda, šamama. Idemo prema mojoj sobi. Evo, također video nadzor. Stvarno full hotel je. Iznenadio sam se kako može ovako biti sređeno, s obzirom da je malo mjesto, da nije velik Bamiyan i da smo danas na tržnici baš vidjeli da nije Bog zna nešto izgrađeno, ali evo sad ulazimo u sobu.
Soba je onako normalne veličine, nije ni velika ni mala. Krevet, noćni stolić, ovdje je terasa, sto. Tako da, to je to.